Mataruškom brdu, gdje vjetar šapće tiho, gdje trava čuva korage što više nisu tu. Stoji 6 klubova u sjećanju visoko, kao šuma što je nekad rasla uz rijeku Sanu. Polet, sloboda, Patrija i Rakovčani, mladost i pobjeda, imena što još gore, 6 plamenova, 6 svjetiljki na dlanu, što se gase pa se opet rode. U julu kad se nebo zatvorilo nad zemljom, tišina je pala teža od svake noći, a ljudi što su igrali srcem, snagom, vjerom, odvedeni su putem s kojeg se ne može doći. 200 fudbalera, 1 liga zvijezda, svaki gol i svaka lopta sada sjećanje nosi. Zgaženi klubovi, iščupane tribina, ime Tomašica krvu u žilama ledi i prosi. Ali djeca, njihovih koraka u dresovima što nose boje prošlih dana, igraju utakmice gdje nema običnih utakmica, svaka je borba, istina rana. Na terenima gdje je bol još živa, gdje zidovi ćute, imena koja ne smiju pasti, oni trče brzo, hrabro, prkoseći svima i nose klubove što se više ne mogu vratiti. Kad daju gol zemlja zastane da sluša, kao da svako ime iz nebeske knjige blista. Fuad, Ćazim, Mirzet, Haso, Kemal, braća, Dedić, svaki pogled s neba prati, svako srce ište ista. I zato kad brdo pobjedi, to nije pobjeda mala, to je šapat svih što leže pod zemljom, to je liga koja nikad nije pala, to je pjesma protiv zaborava, protiv mrakom vođenih drumova. Pogledaj prema nebu, prigušeno i čisto, tu igra nebeska ekipa, beskrajno tihu igru vodi, a dolje na zemlji njihovi sinovi i kćeri nose isto, glavu uspravno, ponosno, hrabro, kao ljudi što pamte, kao ljudi što hode.